Zarez mi je slaba točka. Emisija o kulturi urednice i voditeljice Barbare Baždarić. U programu Radio Jaske u srijedu u 17.20. Snimka u subotu u isto vrijeme. Podcast dostupan i na digitalnim kanalima Radio Jaske. Zarez mi je slaba točka. Lijep pozdrav slušateljima Radio Jaske i dobro nam došli u emisiju Zarez mi je slaba točka. Slušat ćete emisiju koja govori o kulturi, pa krenimo. Evo danas je s nama u studio naš jaskanac Martin Kuhar, iznimno darovit i osobit glumac, naravno mlađe i novije generacije, a o tome što trenutno radi i čime se sve bavio i bavi pokušat će nam zapravo reći on sam. Možemo li krenuti Martine? Naravno. Evo krećemo s prvim pitanjem pa Martine. Znači, bez obzira što igraš ovdje na domaćem terenu i što te veliki broj ljudi u Jaski zapravo i pozne, bilo bi dobro da nam se predstaviš i kažeš nešto o sebi, nešto o svom radu, jer emisija putuje puno dalje i puno šire od ovog, naravno, jaskanskog domaćeg terena. Ja sam Martin Kuhar, magistrirao sam glumu na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu pred možda, a možda godinu dana moglo bi se već to tako reći. Tako da sam evo friški. No. Možeš li nam možda reći na čemu si diplomirao, šta si radio? E, diplomirao sam u klasi Kreše Dolinčića, mog profesora, a moguće sad reći prijatelja, ovoga, sa komadom e, Kratka povijest Rosa i Gila prema uzorku Toma Stoparda, e, Rosenkranci Gildenstein su mrtvi. Što je možda posebno zanimljivo u tom komadu? Pa posebno zanimljivo je to što smo mi totalno autorski obradili ovoga, taj komadi i zaokrenuli ga za 360 stupnjeva u odnosu na neki ono početni predložak. Mi smo totalno to protisnuli kroz sebe. Cijeli moj tim koji sam uzeo. A surađivao je sa mnom još jedan jaskanac Patrik Sećen, on je bio asistent režije. Dobro, divno, je. Surađujete i nakon srednje škole. Da. Dora, kad smo već tu kod srednje škole, reci nam zapravo u biti kad si odlučivao o tome kako ćeš postati jednog dana glumac. E, je li te na sve to potakao možda tvoj otac ima poznati kao Franjo Kuhar, naš poznati hrvatski kazališni televizijski i filmski glumac, ili možda nešto sasvim drugo? Da. Ja živim u jednoj vrlo ruralnoj maloj sredini, znači u Gornje reki, i meni su cijeli život pitali moji sumještani, Buš ti hišal očevim stopama, a to je jedna rečenica od koje se meni diže kosa na glavi, a i gotovo svaka druga dlaka na tijelu. Tako da sam se ja malo gadio od toga svega skupa. Do drugog srednje, kad sam sa profesoricom Antonijom Vlahović otišao na državno natjecanje iz Lidrana. I e, onda sam primijetio da tu očito ipak ima nešto. I e, onda u trećem srednje ponovo, pa u četvrtom srednje ponovo. A u sve to skupa je bila prisutna i gesta na kojoj sam brusio svoje glumačko izvedbene vještine iz godine u godinu i tak nekak sam ja na kraju odlučil da bi to ipak bilo to. Evo što je zapravo bila gesta, da možda kažeš slušateljima i što je to tebi zapravo značilo? Pa gesta je neki fenomenalan projekt. Ovoga, mislim da na nivou države i na nivou kompletnog školstva u Hrvatskoj nema ni jedan takav ovoga projekt, ni sličan. To je natjecanje u glumi, plesu i pjevanju. Dakle, ima neka krovna tema koja je zadana i mi se zapravo kreativno izražavamo kroz ta tri aspekta ovoga, do nekog finalnog proizvoda koji je predstava u trajanju od nekakvih 15 minuta. I to je bilo par puta godišnje u nekim godinama. Ovoga, mislim da je jednom bilo čak tri puta godišnje imali smo... Je, visi koliko je profesorica baš snage. Da, <laughs> da, da, da. I, I koliko su, i koliko su kolege ovoga izlazili u susret ovoga, tom našem projektu. Pa bila je to nekakva energija ipak ova, ja mislim, dosta značajna. Evo, u kom smislu misliš da se ona zapravo razlikovala od svih ostalih projekata? Na kraju kreva gesta i dobila nagradu kao najbolji edukativni projekt Hrvatske. Pa je, gesta. Mi, mislim, gesta je, gesta je naprosto bio neki moment gdje smo mi kao učenici kao prijatelji ovoga mogli doista kreativno izraziti to neko svoje mišljenje i tu neku onu potrebu koju svaki srednjoškolac valjda u sebi ima ovoga i to je bilo... Kako je danas ne... ti kao profesionalac gledaš na te naše predstave koje smo... A briljantno, to je stvarno bilo stvari koje, koje se neka profesionalna kazališta možda ne bi posramila imati na svojem repertuaru. Ovoga. Iako je to bio taj neki kratki format od 15 minuta, ovoga, da se to razradilo, to su mogli biti ozbiljne predstave, ali stvarno ozbiljne predstave. I, ja... I to neko zajedništvo i ta neka taj neki ono duh vedrina ovoga koji nas je sve skupa obuzima dok smo se bavili s tim, to, to su baš neki ono da je stvarno ne ponovitim. vrijedni, da, da, neki vrijedni momenti. Ovo. Ja mislim da su tu iznikla ova naša današnja prijateljstva i, i, i mnoge stvari da, moguće. koje je teško zapravo i ponoviti. Dakle, hvala Martine. Eto, osjećam se onda i dio tog tog nekakvog svijeta i tog tog glumačkog zapravo stvaranja današnjeg. Hvala tebi, Barbara. Kako je bilo i koliko je teško bilo onda pripremiti se za akademiju, upasti, evo, kolokvijalno rečeno na akademiju, reci nam možda nešto o tome. Pa ja bih rekao da sam ja neki sretni bedak, Ovoga, ja sam u to sve skupa upao od prve i prošao sam kroz to sve skupa ko množem, vrućim množem kroz maslac. Ovoga, ja sam takav karakter, vrlo vjerojatno da ja nisam upao iz prve, bi ja otišao u nekom drugom ovoga rukavcu. I to je zbilja stresno, jer ti dođeš kao jedan od 200 i nešto ljudi ovoga, koji pokušavaju upast, a konkurencija su ti ljudi koji su peti, šesti, osmi, deseti put ovoga na prijemnom, potpuno formirani ljudi blizu 30 godina, neki preko 30 godina, i ja mali bala od 18 godina koji je ono sad ću vam pokazati. Ta, Koliko ta, ta, ta. se ljudi zapravo prima svake godine? na akademiju? 12 ljudi, šest muških, šest ženskih. Da, strašno. Mislim, barem u moje vrijeme, ovoga sad zadnjih godina nisam baš aktualan kako Evo to da te pitam da nisi slučajno upao eto, iz prve na akademiju, čime? U koje, u kojoj je vode bi otišao? Pa, mislim, tad sam bio u jakom treningu pa sam razmišljao o nekoj vojnoj akademiji, neka ekonomija mi je zvonila, zapravo ovoga, nisam si tio laskat, ne bi ja to ovoga nikad riješio jer treba egzaktno sjedi 12 sati za knjigom svaki dan, to ne. Ja ne bih rekla da ti to ne bi završio, jer zaista mislim da si uparan i kad se nečega primiš to, mi smo puno o tome zapravo razgovarali, možda sam ja nekako sukriva što sam te dala nekako, nekakav znak da bi možda bilo dobro da se baviš glumom, jer sam u tebi vidjela nekakvu budućeg kvalitetnog hrvatskog glumca, možda i svjetskog naravno, sve će to vrijeme, pokazati i, ja sam jedna od onih koja nikada nije ni sumnjala u tvoj talent. A ono što bih te htjela još pitati je što si, nam, što si zapravo bio pripremio za prijemni ispit na akademiji? Pa, za prijemni ispit sam pripremio kročenje goropadnosti od Šekspira e, i komad Hamleta. Dakle, to su mi bila dva monologa. Od poezije sam govorio ni me ni pravice. To je bio jedini ziceraš jer to Ovoga, s tom pjesmom Baratomat kad sam imao godinu i četiri mjeseca. Godinu i četiri mjeseca. Da. Vrlo brzo sam ovoga propričao, a Čalo je operirao slijepo crijevo, pa je onda u vrhuncu svoje pedagogije ovoga djete od godinu i četiri mjeseca odlučio, pa idemo mi s ovoga. Eto, vidiš ti to u ranim danima. Koliko se ti razumio krleži <clears throat> to vrijeme, što misliš? Pa, Nikoliko, mislim ono. govorio sam riječi koje su tati razvlačile osmih na usta, ovoga. to je meni u tom momentu bilo dovoljno, a i ne samo tati nego i ostalim njegovim kolegama. Onda. Znači ti si to zapravo predstavljao pred brojnim glumcima kad bi dolazili u klasiku? Pa na neki način je to čale ovoga predstavljao kao haha gledajte mog wunderkinda. Ovoga. Ali kako ja vidim ti si nekako na sigurno zapravo išao sa ovim komadima ili ne? Hatsi. Pa mislim Hatsiva. sigurno ili ne sigurno hamlet je definitivno lik koji me možda od svih likova u književnosti najviše fascinirao uh, petručo iz Kroćenja kročenja <laughs> goropadnosti ovoga je možda meni najsličniji ovoga, od svih likova pa, to ćemo, ćemo preskočiti. Za druge ovoga. Ali misije. mislim da, da, mislim da ovoga, sami naziv u goropadnosti ovoga, svako može zaključiti o čemu je riječ. Uh -huh. uh, taj krleža, odnosno nime cvetjem ni pravica, Antun Branko Šimić smrt i Antun Gustav Matoš Utiha kosa. To su bili moji favoriti za, za prijemni. Evo i nakon toga zapravo kad si diplomirao, onda si tokom studija i kasnije radi u nekim ozbiljnim stvarima, u nekim ozbiljnim projektima. Pa te ja lijepo molim da nam nešto kažeš o tome gdje si sve glumio, koje su ti možda interesantne predstave bile, gdje si se najbolje snašao, jesu li to bile nekakve filmske uloge, kazališne? Pa ja se zapravo pokušavam afirmirati u tom nekom bože, filmsko-televizijskom svijetu. To je definitivno stvar koja me rajca koja mi koja mi ono fascinira na neki način cijeli taj lifestyle ovoga od ujutro kad dođe kombi po tebe pa onda garderoba pa šminka pa ono M malo se osjećaš ono celebrity malo se osjećaš naš ono kako je što ti kako je biti glumac ovdje u odnosu recimo na nekakvog američkog glumca u nekakvom pa dobro to, to, to se ne da uspoređivati uopće mislim imao sam čast igrati jednu manju ulogu ali sve jednu ulogu um, u HBO ovom uspjehu Uh -huh. Dakle, to je ono HBO produkcija gdje je svaki glumac, ali doslovno svaki glumac imao svoj kombi ne, sa svojim imenom. Dakle, mjesto gdje možeš sjest, odmorit, pripremit se, čak i legnut uh, ono, neki, neki nivo koji je nama u Hrvatskoj, nažalost, još uvijek ono, miljama daleko i ne znam uopće, hoćemo ikad ono, doseći. Evo neke... igrao si u crno svijetu, kako je Jesu. bilo? biti Dario u Crno-Bijelom svijetu, ja sam te gledala i pratila. Pa to mi je prva filmsko-televizijska uloga i to je baš ono neki mi je ostavilo duboki trag u meni, taj Darije. Uh, mislim, ja sam od, odrasao tu u Jaski išao sam u srednju školu u Jasku, u osnovnu školu u Jasku, i Jaska je zapravo neki grad bez subkultura, bez pravih subkultura, ovoga, postoje tu i tamo neki, ono, pro, mini i pokušaj, ovoga, koji se za 5-6 mjeseci ugase ovoga i prilagode i svejedno izlaze van na tamburaše ding, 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 i tajke, ovoga, i da... Koji Možda? Pardon, samo A, da dovršim ovoga, tak' da, mislim, ta cijela pankerska subkultura je meni bila nešto totalno nepoznato, nisam se nikad susreto s tim, i zapravo sam morao totalno istraživački ući to od, od glazbe koju slušaju preko... Cijelog, cijele ideje pokreta preko načina na koji se oblače načina na koji se ponašaju taj neki ono bunti revolt ok zapravo je ispalo da sam ja na neki način panker bez pankerske mandure na sebi tako da mi je bilo malo lakše ovoga, se približiti svemu tome skupa ali da zapravo sam morao ono zasukat rukave i istraživati o tome koje su još sve predstave koje pamtiš možda ili nekakve serije ili nekakav filmovi u kojima si igrao? Pa evo, sad, evo baš nedavno, znači prekičar sam imao premijeru uh, prvog dugog metra u mojem životu koje je režirao Branko Schmidt. Uh, film se zove A Bili smo vam dobri. Uh, to, to je možda moment u kojem sam prvi put se osjetio baš ono, Ko, ko glumac, ne znam kako da to drugčije velim, mm -hmm. ologa, to, to je neko povjerenje koje sam dobio od Branka da me uzme i da, da ono prvi put surađujemo i to je baš ono... ostavilo na neki način trag u meni i to sam sad gledao Prekinčer prvi put sebe na velikom platnu i... Kakav je osjećaj? E, jako dobar. <laughs> dobro. <laughs> e, jako dobar kad je dobro, a, a ovoga... vjerujem da nije dobro da bi bilo jednako tako loše. Imaš li možda nekakvu zgodnu anegdotu koju bi nam ispričao, nešto što te posebno e, dojmilo se možda u ovom tvom radu? Pa možda bi za anegdotu, mislim nije neka anegdota ovoga, ali, ali definitivno moment kad me Kulenović e, prvi put uzeo. Ta prva sezona crno-bijelog svijeta di su me totalno ono, očinski pazili i, i ono, ne dozvolili ovoga da napravim neku veću pogrešku. E, kako redatelj sa svojim uputama, tako i ono tehnika, e, kamera, znači doslovno bi mi dali upute e mali sad si na uskom objektivu, sad igraj polakše, smirenije, e, ne, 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 maši toliko rukama, budi više ovoga, ono, statičan jer si na uskom objektivu, to ne bi dobro izgledalo. Onda nakon toga bi mi rekli sad si na širokom objektivu, sad si kad se raskadirava. Sad si na širokom objektivu, sad si uzmi slobode, odnosno švunga, kako bi se reklo, sad ono, igra i tak dalje i tak dalje, i baš ono... Velika je razlika između igranja pred kamerom i, i e, igranja na, na pozornici, iako... Ne znam, e, jedno i drugo je jednako vrijedno, ali po mojem osobnom je draže mi je, neusporedivo mi je draže ta kamera. Iz vrlo jednostavnog razloga, jer uh, ima mogućnost ponovo i ponovo i ponovo i ponovo i dok ne bude dobro. Sama ti si ta... zapravo perfekcionist, kako bi ja rekla. Pa, Možda. Da, da, zapravo, i, zapravo da. Koliko te se sjećam i znam što te smeta, uh, vrlo ozbiljno zapravo pristupaš. Ja znam kad god s tobom nešto radim i ti si puno puta zapravo, uh, zajedno smo radili razne projekte, ti si to vrlo minuciozno, odrađivao. I... I dok to točno nije napravljeno onak kak ja hoću, stvara mi veliku anksioznost. Uh -huh. ovoga, to što nije napravljeno točno tako kak sam ja to zamislio. Plus, igranje u kazalištu ovoga, uvijek zahtijeva neki ton koji je ono VOLIM TE! A, a, ovoga, da. Mm -hmm. Naprosto je teško sa tolkom količinom volumena glasa izgovoriti ono što zapravo ovoga, nosiš ili misliš. Dok recimo Film apsolutno tolerira jedan... Ležerni možda način izričaja. Da. Volim te. Da, divno. Velika je razlika. Divno, divno. Da. E, dobro, Martine, ovaj, kažem, bilo je tu i histrijona i filmova i svašta, no međutim vrijeme ide. E, mene zanima jedno pitanje. Što po tebi znači biti onda dobar glumac? Dobar glumac. Dobar glumac znači na vrijeme nauči tekst i pustit ga da se prožima unutar tvoje osobe da bi to kasnije mogao naprosto na pravi način izroditi van. Mislim da je najvažnije zapravo za glumu dobro i na vrijeme nauči tekst da i nekakva možda svojevrsna zrelost razumijevanja samog teksta pa dobro ovisi kakva je uloga evo recimo meni je nezrelost baš recimo dobra legla za, za tog darija pankera evo, to, uh -huh. to, to ga mi je baš dobro ovo ga sjelo tako da mislim da definitivno taj tekst to, to je ono glavno uporište svakog glumca i od i da se zapravo rađa lik plus taj jedan istraživački moment ako to zahtjeva uloga Dakle, doslovno ono, rudarski zasukat rukave i istraživati o tome. A kako to zapravo izgleda na živom tekstu kad ga Martin kazuje? Jesi li nam nešto pripremio, nešto zanimljivo? ili nešto? Ne znala sam da se neću Jesam. razočarati. Šta si nam pripremio, Martine? Pa, pripremio sam pjesmu Danila Harmsa. E, dugo sam promatrao žene. E, Danil Harms je, da, da, to je dosta ovako osobno. Divno. Daniel Harms je definitivno jedan od pisaca koji je najviše traga ostavio na mene, a predložio mi ga je profesor filozofije u mojoj srednjoj školi, Borna Tadić, i hvala mu na tome. I e, to sam čito i isčitavo i baš ova pjesma kojega ću govoriti je meni osobno posebna. Pa onda... Poslušajmo Martina. Dugo sam promatrao žene. Dugo sam promatrao žene i sad mogu reći da ih poznajem za pet plus. Prije svega, žena voli da je se ne primjećuje. Neka stoji pred tobom i jeca, a ti se napravi da ništa ne čuješ i ne vidiš. I ponašaj se kao da nema nikoga u sobi. To strašno raspaljuje žensku znatiželju. A znatiželjna žena spremna je na sve. Drugi put, namjerno stavljam ruku u džep sa tajanstvenim izrazom. a žena bulji. A što je to? I ja zagrabim i namirno izvučem iz džepa nekakav podmetač. A žena zadrhti od znati želje. Eto tako. To znači da se ribica uhvatila u mrežu. A sad, eto, vrijeme leti, lagano dolazimo do nekakve mm. pauze, malo ćemo predahnuti iz nekakvu glazbenu točku, imaš li možda nekakvu želju? Pa imam. Uh, notorious B.I.G. Big Papa. Eto, pa molim režiju da nam pusti pjesmu. Oh. Oh. Evo nas nazad u studiju, nakon, evo, malo odmora. Pa Martine, u svom radu i ti trebaš malo odmora. Na koji način se rješavaš stresa i na koji način se opuštaš? Ribolov. Znači ribolov je moment u mojem životu koji mi je, mogu, mogu određenu količinu vremena bez hrane, mogu određenu količinu vremena bez vode, ali bez ribolova ne mogu nikakvu količinu vremena. To mi je... Bez ženskih riba, da, ali bez ovih pravih riba, morskih, teško. <laughs> da, da, možemo Dobro, to Dobro, što je, tako je to toliko čarobno u tom ribolovu da te toliko fascinira? Pa ribolov je moment ovoga koji se zapravo proteže kroz cijeli moj život, jer mi ispod kuće ovoga teče potok sa potočnim pastrovama na kojem me moj čale nosio dok sam bio doista ono, malo, malo, I zapravo se sa malo tatom odlaziš ribolov. Da, u da, to je neki ono, da li tada komunicirate imate li nekakvu ovaj, ne znam razgovor nekakvu priču ili svatko je u nekom svom svijetu pa ako nam se priča pričamo a ako ne moj čalo je meni čovjek s kojim ja mogu šutiti da mi bude dobro sa franom ja. svi možemo uživati u, u svemu on je toliko jedna inspirativna osoba i zaista ti je to ogromna čast imati takvog oca pa je Evo, tako da pozdravljamo i Franju ovim putem i zahvaljujemo na svemu što je zapravo za sve nas činio. E, dobro, Martine, e, kada bi ti sam možda mogao birati neku ulogu za sebe i reći, evo Martine, to je to, što bi to bilo? Američki psiho sa Christian bale <laughs> Iz kojeg razloga? Pa, što? pa, mislim da je to jedan fenomenalno razrađen lik ovoga, a i u dosta momenta se čak malo i poisto s njim. U rutinama možda? Ili da, u rutinama. Čem... U rutinama? <laughs> u, rutinama. Da, u rutinama. Hoćemo li nešto o tvojim rutinama ili ćemo to staviti za crno-bijeli svijet, nekakav tvoj svijet? Ma, moje rutine ovoga ćemo u nekoj drugoj emisiji <laughs> U ovo nekoj radit. drugoj da. emisiji, dobro, dobro, zanimljivo je ovaj, biti čovjek od rutine. Um, Družeći se sa brojnim glumcima, možeš li nam možda reći ko je na tebe ostavio nekakav poseban trag? Od hrvatskih glumaca ili od svjetskih? Pa možeš jedno i drugo, evo reci mi, recimo ajde od hrvatskih glumaca kad bi nekoga odabrao. Pa kad bi morao odabrati jednog čovjeka, onda bi odabrao Gorana Navica. Gorana Navica, kako je bilo ja. biti i družiti se s Goranom i zašto Goran? Pa mislim to je čovjek o čijoj veličini se uopće ne treba baš puno ovoga govorit, a i dalje je dovoljno čovjek da mu nije problem reći jedno dobro jutro. I to je meni osobno dovoljno. Gdje ste zajedno igrali? Igrali smo zajedno u e, filmu A bili smo vam dobri i e, u seriji Nestali dva. Uh -huh. Tu sam se susreto s njim. Dobro, idemo dalje. E, jedan si od onih koji je u skorašnje vrijeme to, diplomirao. Nimaoš diplomu Akademije dramskih umjetnosti u džepu, a onda odjednom dolaziš tako pun nekakvih ideala i nailaziš na zatvorena kazališta. Kakav je to osjećaj? Pa da, da na neki način sam čak mogu reći zavidan svojim kolegama koji su diplomirali pred 3, 5, 7 godina, zato što su na njih ovoga dočekala na neki način otvorena vrata što kazališta, što filmsko-televizijskog svijeta. A moju generaciju su dočekale maske i zatvorena vrata. Tako da, prilično teško, da. Da, izuzetno stresno, znači, razmišljati, to je u principu i nekako dosta nesigurno možda zanimanje, ovaj, ne znati gdje ćeš biti, kut ćeš ići, ovaj, čovjeku jako lako, ovaj, padne možda nekakva motivacija, snaga. Da, često mi ljudi koji su izun moje branši čak pitaju, ovoga, s čim se ti baviš? uz glumom. Dobro. I Kaj još radiš osim toga? Pa niš, mislim, ja, ja sam glumac, to, to, je moje zanimanje. Svi očekuju valjda, ok, malo si poglumiš ovoga, a kaj zapravo radiš, ono, u kojoj firmi si zaposlen, kaj, kaj proizvodiš ti u svojem životu? Li... Može proizvodiš umjetnost, a da, proizvoditi možda. umjetnost je teško, možda. evo, možda. ovo je emisija o kulturi, pa me zanima ono kako ti misliš da ljudi doživljavaju kulturu kao takvu i kako se ona zapravo reflektira na čitavo ovo naše stanje u društvu? Pa kao ja znam. u Hrvatskoj je to... Ne znam. Treba li odgajati možda nove generacije, kako bi ona, da li misliš da se kroz vid školstva, kroz nekakve sustavne projekte, može nešto učiniti? Evo nedavno sam u emisiji imala Mišu Nejašmića koji nam je iznio statistiku uh, kako 55% ljudi zapravo u Hrvatskoj proteklih godinu dana je pročitalo uh, ni jednu knjigu zapravo. Ono, da. Vrlo, vrlo se malo čita. Um, pa već to već to govori samo za sebe ovoga. dovoljno tak. Um, ne znam volio bi ovoga, ali trenutno još uvijek ne vidim ni jedno vrata kroz koju bi ja mogao ono ozbiljno progovoriti ili ono manifestirati to na, na neki način koji bi to ljudima. Ono... Možda upravo kroz ovakve emisije, možda da. treba, znači ponavljati, ponavljati koliko god, ne znam koliko nas se sluša ili ne ali evo ja nekako vjerujem da čuti nekakav glas vidjeti da to ipak ima smisla da sva, sva ova duhovnost jer uh, ono što smo kad sam vam i puštala film društvo, društvo mrtvih pjesnika znači postoje zanimanja vrlo korisna vrlo ali ovo je vrlo jedno duhovno plemenito zanimanje koje oplemenjuje ljudsku dušu a to je ono što je zapravo neprocjenjivo što trenutno radiš s čime se baviš trenutno idemo teretanu i u ribolov ovoga nešto sam se malo ubucio nabacio sam nekih desetak kila jer sam imao nesreću da sam si slomio ruku pa sam imao četiri mjeseca oporavak i onda je došlo ljeto i onda kako to već ide malo se čovjek ovoga, opusti uh -huh. a sad u zadnjih dva tjedna sam išao neke castinge za reklame pa ono držimo fige da to prođe ovoga i to bi zapravo Koliko si to. zadovoljan svojim izgledom i misliš li da ti taj tvoj izgled možda pomaže odmaže u, svoj, u tvoj struci? Po pa, moj izgled je, ja sam na neki način kameleon, ovoga ona, <laughs> tisuću lica kuhara. Ovoga. moj izgled je promijenjljiv, podložan promjeni. Naprosto ja mogu ovak i onak ovoga transformirati. Transformirat se. se, da, doslovno. Ovoga. mislim da tu nema. Mislim da je to odlika svakog onog profesionalnog glumca da izgled frizura dlake na tijelu mršavost debelost to nije to više nije moja privatna i moja osobna stvar to je naprosto podložno promjeni i mislim da nemam ni jednu ulogu ovoga koja je uopće slična fizički a karakterno totalno različita jedna drugoj tako da moj izgled je ko neko tijesto uh -huh. Evo trenutno te vidim s bradom, ne znam, ne sjećam se da sam te baš... Da, ili... da, da, to je, to je, moj, to je, to je moj, novi ovoga, trend, to je štrajkanje brađu ovoga, i neću se obrijati dok mi ne daju ulogu ovoga, da se moram obrijati. Dobro, Martina. Ovo glađu, to mi, je, to mi je bilo malo teže, ovoga, tako da sam se odlučio na štrajkanje brađu. brađu dobro, u redu. Evo, prije nekakvih, evo, prošlu subotu zapravo si e, bio ovaj, na jutru poezije gdje si kazivao e, jednu moju pjesmu. Meni je nedavno zapravo izašla zbirka Pandorina kutija na rasprodaji. I mogu reći da me se to posebno dojmilo, pa bih te ja osobno zamolila, ovaj da nam možda pročitaš pjesmu, jednu moju pjesmu i eto da vidimo kako to zvuči kad to Martin izgovara Barbarine riječi. U redu? A, financije ćemo onda riješiti poslije emisije. <laughs> Naravno. Okay. Naravno. Citirajući Alfreda kada počinje primopredaja emocija, izgovori davatelj očekujući primatelja. Pod emocionalnim stresom napisao sam 4987 ljubavnih pjesama, podosta misa onih, i popriličan broj hipertrofiranih stihova. Nudeći svu svoju vrhonaravnu osjetljivost i stegao sam dušu do krajnjih granica. Povlačio paralele sa svim sitnim detaljima neobarokne vizualizacije koje bi prepoznao i sam Omar Calabres, da se u skorašnje vrijeme nije bavio jezikom slikarstva. Koristio sam se svim uputama za viteštvo, ne znajući kome više pripada ova moja ljubav, što me učinila toliko laskavim i proturječnim. Citiram Alfreda Hičkoka. Prikazujem život sa izbačenim dosadnim dijelovima samo kako bih mogao dovršiti pjesmu koja nikada ne prestaje. Drhteći zbog tvog odgovora. Draga moja Tesa, Iva ili Ema. Evo Martine, hvala ti zaista još jednom, ovaj, skoro da si mi natjerao i suze na oči, vrlo je to emotivno, ono što mi je najemotivnije je gledati Jednog mog toliko dragog i posebnog učenika koji nije zaboravio na svoju profesoricu koji kad je otišao od škole i škole se ponovno u tu školu vraća ne samo u školu koji mi se javlja koji je bio uz mene u, u nizu trenutaka i koji bez obzira što ovako čovjek ljudina od dva metra u sebi ima toliko jedno dobro i iskreno i toplo srce zahvalno i odano. Uh, tako da mi je zaista čast bila je biti tvoja profesorica hvala Barbara. a za sam kraj emisije ost, pripremila sam ti nekakav set brzinskih pitanja pa te onako molim na prvu da ti to lupiš pa slušaj doma šta si odgovorio i analiziraj odgovore sami ili ćemo to na nekoj idućoj kavi. Može. dakle martine spreman spreman kazalište ili film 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 ponavljam da ljudi čuju dobro muška uloga ili možda ženska uloga muška. Patriarka. <laughs> ja, mislim, to je strašno. A mislim, bilo mi Ja sam zanimljivo. sad očekivala da ćeš reći ženska uloga. Ne. Svi nekako senzibilni, svi ne znam dobro. Evo, ne... Evo, možda žena s bradom. Ja. <laughs> žena to ne bi bilo s bradom. Loše, no. ja, izvrsno, da, da, izvrsno, izvrsno. Gle, onda ovako iz slobodnog vremena jedna pasterva ili orada. Uuu. Uh, Barbaro. <laughs> Vrijeme A tečete? pastrva, pastrva. je pastrva, pobjedila pastrva. more. Rijeka da. je geni, geni. Dobro, onda fizika ili matematika? Latinski. <laughs> Latinski? Ma nemoj me s ovim Pa <laughs> mogu, sam, mogu sam tri auta imati radi te fizike i matematike, molim te. Dobro, ovako je Đurđa pobjedila. Da, Đurđa. Dobro. A kaki ili Raskoljnikov? Raskolnikov. Uh -huh. Nećemo objašnjenja. Ma nećemo. nećemo objašnjenja. Dobro, prodići Prodiđi ili recimo Čajkovski ili ne znam. Prodiđi ili Čajkovski, Prodiđi triput na na velku žlicu Prodiđi. Dobra, dobra. I za kraj, za kraj Instagram ili TikTok? Instagram. TikTok ne razumijem, uopće šta je to? To su ljudi, to su ljudi bez talenta koji koji nešto otvaraju usta i ona. Aha, da maš. znaš šta kad smo kod tiktoka tak TikTok kaže sat, vrijeme leti a odzvonilo je Milorde i mi smo se našli na kraju emisije tako da ćemo zapravo ovu emisiju privesti samom kraju ja ti još jednom zahvaljujem što si bio toliko drag dobar našao vremena da nam dođeš u studio ovaj, želim ti svako dobro a naši slušatelji još jednom pozdravljam Eto s ovim brojem i nadam se da se još čujemo i vidimo u nekom novom broju emisije Zarez mi je slaba točka. Hvala lijepa. Hvala. Zarez mi je slaba točka. Emisija o kulturi urednice i voditeljice Barbare Baždarić. U programu Radio Jaske u srijedu u 17.20. Snimka u subotu u isto vrijeme. Podcast dostupan i na digitalnim kanalima Radio Jaske. Zarez mi je slaba točka.